Unatoč nevremenu koje je umjetnike i publiku potjeralo u zatvoreni prostor Vile Banac, talijanski kvintet Mezzotono sve je oduševio na otvorenju Epidaurus festivala u Cavtatu. Opisuju ih kao čaroli u 5 glasova koji imitiraju cijeli orkestar. Duhovito i nenametljivo publiku potiču na sudjelovanje i pretvaraju svaki koncert u poseban doživljaj. Svom su glazbom obišli više od 50 zemalja na 5 kontinenata, čime su postali europska vokalna skupina s najviše nastupa diljem svijeta. Bili smo ovdje prije 14 godina i predivno je vratiti se u Cavtat. U međuvremenu smo malo promijenili postavu i repertoar. Puno smo putovali po svijetu, ali ovdje se na obali Jadranskog mora osjećamo kao kod kuće. Jedna vokalna perfekcija, intonativna dikcija i sve skupa, mezzotono iz Pulje preko Morske, spojit će se ta jedan prava fuzija dvaju kultura, po nečemu različite, ali po mnogome zaista slične, u zagrljaju mora, u zagrljaju predivnog Cavtata i smatram da ne može bolje za 19. Epidaurus Cavtat festival. Kao